dolaze. I napravit ćemo jednu špagu kojom ćemo promovirati gimnastiku, taj sport. Događaj će u svim gradovima krenuti u isto vrijeme, znači točno u 11 sati, europski i svjetski gimnastičari. I evo ih, one su polako krenule, kao što vidite, složimo se, jedna crvena, jedna nam je tu. Ako želite, pa možete se ili priključiti ove manifestacije, ja se obavezno malo prije iseliti, pa... Da drži balans, bravo! Mi ćemo je naći još koju hrabru senjorinu iz nekog drugog kluba, da nam dođe malo reći kako one to treniraju. A ovo ću razrediti razrednicu sa Straduma i sudjelovat naravno u oba. Jeste spremni? Ajmo sad skupo odbrojavati. 10, 9, da vas čujem. 7. This is a very famous competition in the world. I know that many gymnasts want to come participate in this competition because we're a beautiful country and beautiful, wonderful people, very kind of people, everywhere they like. Zašto je to natjecanje bitno za gimnastičare? Pa, u Osijeku nas slijedi 13. izdanje svjetskog challenge kupa u gimnastici. Najveće gimnastičko natjecanje u Hrvatskoj, natjecanje Svjetske gimnastičke federacije. I evo upravo ovaj projekt Najduže gimnastičke špage je zapravo i najava tog natjecanja, jednog od najbolje organiziranih natjecanja u gimnastici u svijetu. Možemo prijeći na izjave. Filip, Robi, ti.